Ministar Milinović svojim izjavama svaki dan potvrđuje sustavnu politiku HDZ-a koja građane Hrvatske tretira kao pokusne kuniće i svoju nesposobnost, neodgovornost i neosjetljivost prema ljudima koji trebaju pomoć pokušava sakriti lažima. Nažalost, u ovom trenutku u Hrvatskoj apsolutno ne postoji nikakav propis, nikakav pravilnik, jednostavno ljudi i struka, ali prvenstveno građani koji pomoć trebaju, ne znaju kako i na koji način krenuti u postupak medicinski potpomognute oplodnje. Ovog puta koristim priliku da pozovem prvenstveno premijerku Kosor da nešto učini za hrvatske obitelji, za hrvatske građane, da prestane pričati i neka nešto konkretno učini, a ono što bi trebalo biti konkretno je promijeniti ovaj štetni zakon u Hrvatskom saboru, uputiti zakon koji je napravljen na europskim smjernicama i na europskim standardima.